Ja sam ravnatelj osnovne škole Mate Lovraka Županja. Ja nalazimo se u dvorištu škole Mate Lovraka. Što se tiče suradnje sa Fragmom, surađujemo dugi niz godina, mislim 6 ili 7. I svaki put smo puni nekih novih iznenađenja i događanja od strane Pragme. Teme su uvijek aktualne, djeca su zadovoljna predavanjima, isto tako učitelji, roditelji također. I svaki puta kad odu, bude nam teško i uvijek pitamo kad će se ponovo vratiti. Po pitanju radionica koje se održavaju, po pitanju mentalnog zdravlja i druge problematike su jako bitne kao prevencija za neželjene događaje i uistinu mislim da imaju utjecaj na rast i razvoj i život u školi. Djeca nalaze dobre primjere, dobre prakse. Isto tako ponašanje djece se korigira u skladu sa predavanjima i mogu reći da do sada nismo imali veći poteškoća, između ostalog i zbog prevencije koju provodimo i sa Pragmom, a isto tako i naši stručnjaci, odnosno stručna služba vrši prevenciju i poteškoće koje se javljaju uistinu nisu neke velike, a i rješavaju se, ja bih rekao, u nekom normalnom roku na zadovoljstvo svih nas. Ja. Pragma i osnovna škola Mate Lovraka i Županje počele su suradnju još 2016. godine na poziv učiteljice hrvatskog jezika Radojke Matić, koja je sada umirovljena. Na jedan topao način pozvala nas da dođemo u školu u sredini u kojoj se ne događa puno aktivnosti van onih redovnih školskih, a niti u zajednici, tako da smo se rado odazvali tom njenom toplom mailu. I tu je krenula naša, evo, već stalna suradnja svake godine na proljeće, kada krene lijepo vrijeme, mi smo u Županji. Družimo se s djecom, roditeljima, nastavnicima. Ove godine smo to proširili i na župnu zajednicu. Pričamo o stvarima koje mi radimo svaki dan u savjetovalištu. Pričamo o temama o kojima slušamo, dakle, teškoće mladih, ono što žive, ono čemu se nadaju u budućnosti, o odnosima vrlo često i posebno određene teme koje muče roditelje, to su naravno i škola i odnos s djecom koja odrastaju i koja se mijenjaju i naravno virtualni svijet koji sve više zauzima prostora u našim životima. Sve manje provode vrijeme sa svojom djecom i to se itekako primijeti. U radu sa djecom nedostaje puno toga što mi kažemo jednom riječu kućni odgoj i ono što su trebali donijeti iz kuće, a definitivno nama učiteljima sve više i više treba ovakve pomoći. Ne samo psihološke, treba nam psihoterapeut. Vrlo je korisno da se to provodi kroz cijelu školsku godinu, kako sa učiteljima, tako i sa roditeljima i djecom, da bi oni bili uključeni u sami život škole, a ne samo mi učitelji. Smatram da treba još puno više roditeljima. Oni nam nekako
bježe iz ruku da možemo s njima pravilnije komunicirati, jer oni djeci slijepo vjeruju i stvarno nekad ne shvaćaju da su djeca drugačija u školi, drugačija kod kuće i oni ih možda krivo vide, tako da evo, podržavam ovakve radionice i smatram da ih treba biti kontinuirano, kako je rekla kolegica. Podržavam ove tu radionice, da su one jako dobre za djecu, roditelje, kolegice i kolege. Hvala još jedanput što ste došli, održali nam ove dobre radionice. Očekujemo vas i sljedeće godine i evo, pozdrav. Bilo je jako zabavno, svi smo se zabavili jer su bile više kao aktivnosti. Mi smo iskreno na početku mislili kao da će biti jako dosadno, kao inače, onako, kada neko dođe i govori samo, ali bilo su jako zanimljive aktivnosti. Pa naučili smo se međusobno, naravno, podržavati, cijeniti, naučili smo raditi u grupama i bilo je jako lijepo. Super, i dao Bog da se opet ponovi. Da se moramo družiti s drugima, da moramo biti dobri. I da je lijepo pomaga drugim. I da ne smijemo osuđivati nekoga, samo prema njegovom izgledu.